svako normalan, ako mogu tako da kažem, voli svoju zemlju u kojoj je rođen. Ja sam rođen u avgustu 1975. godine u jednom gradu, najljepšem gradu na svijetu, gradu Sarajevu. I ne vidim razlog zašto ne bih volio svoje nebo i svoju zemlju u kojoj sam se rodio. Sve zemlje koje sam posjetio jesu lijepe i svaka na svoj način ima svoju kulturu koju treba i svako vidjeti, ali zemlja u kojoj si ti rođen, u stvari tu si ti. To su posebni ljudi, to je posebna vrsta ljudi, to je poseban osmijeh i ako želite upoznati nešto posebno, a vjerujem da svako od vas želi upoznati nešto posebno, onda je to definitivno Sarajevo. Ta posebna sarajevska žurka, ili kako kažu ovdje dernek, ti jedinstveni sarajevski ćevapi kojih nigdje nema na svijetu. U Njujorku sam bio u ćevabdžinici koja se zove Sarajevo, pojeo ćevape, lijepo je sve to, ali u mojoj zemlji su, u mome gradu, najljepši ćevapi. Želim da vjerujem da Bosna i Hercegovina će biti dio evropske porodice. Želim da vjerujem da Bosna i Hercegovina neće biti zemlja staraca. Želim da vjerujem da će djeca u Bosni i Hercegovini od svojih ruku biti dio granice Bosne i Hercegovine. Zato sam u Bosni i Hercegovini.